Dobar dan, dragi YouTube followeri. Ja ću danas govoriti o sreći iz pravoslavne perspektive. Sreća i uspjeh se često uzimaju kao veoma slična stanja. Međutim, to su potpuno dva različita pojma, koja mnogo zavise jedan od drugog. Uspjeh ima svoj udio u sreći, ali ne na način koji mnogi ljudi misle uspjeh je jedno od mnogih postignuća a sreća je samo jedno postignuće uspjeh treba da dođe kao proizvod sreće a ne obrnuto sreća će biti kada uspjeh nije kada sve ostalo propadne sreća će i dalje biti tu ona je jedini pravi odgovor na sve jer uspjeh najlakše dolazi kada radite ono što volite. Uspjeh možda djeluje kao cilj, ali sreća je put bez koga ostajete izgubljeni. Kao fenomen u um, mnogome određuje kvalitet čovjekovog života za kojim svako od nas stremi. Sreća je razumljivo i predmet razmišljanja ljudskog roda vijekovima unazad. Traganje za srećom ili inspiracija je pjesnicima i piscima, od antike do danas. O njoj mudruju mislioci različitih filozofskih pravaca. Sreća je često neuhvatljiva i neobjašnjiva. Sreća i misao u njoj prisutne su u svakodnevnom životu običnog čovjeka. Uopštena definicija sreće kaže da je u pitanju uh, stanje zasnovano na zadovojstvo uh, životnom situacijom, koje je u tjesnoj vezi sa osjećanjem ispunjenosti i uživanja. Ipak, pokušamo li da načinimo neke detalje, konkretnije obrazloženje ove pojave, suočit ćemo se sa poteškoćom da je jednoznačno definišemo, jer čini se da je sreća prilično subjektivni pojam. Iako najčešće vezujemo za, za dobro zdravlje, uzvraćenu ljubav ili stabilnu vezu ili zadovoljavajuću materijalnu situaciju, Jasno je da će nekoga zaista srećnim učiniti jedino ostvarenje u domenu porodičnih vrijednosti. Dok će drugome biti važnije da ostvari uspješnu poslovnu karijeru, dok nekoga usrećuje život u soliteru Velegrada, drugi će iskusiti spokoj i zadovoljstvo tek u mirnom životu i prirodi, dok su jednoj osobi za sreću presudni stabilnost i sigurnost, za drugu su tek sloboda i avantura. Drugim riječima, svako od nas ima jednu ili više stavki koji su na ljestvici činilaca sreće daleko od drugih i iznad drugih, a njihov raspored razlikuje se ponekad i drastično od osobe do osobe. Ako je istinskom izrekom smatra se koliko ljudi toliko čudi, djeluje da ne bi bilo prenagljeno da kažemo koliko ljudi toliko i sreća. Ili pak da je to doista individualan fenomen, mnogi veliki umovi od davnina tragaju upravo za univerzalnim principima sreće i njenog saznanja. Uh, za vrijeme grčkog filozofa Demokrita, u njegovo vrijeme postizanje sreće ležalo je u čovjekovoj unutrašnjoj želji za spoznajom, ali u državanju harmoničnog života, do kakvog dolaze prije svega, uh, dolazi se umjerenošću i suzdržanošću. Prema njegovom učenju, čovjek se može odati dvijema vrstama zadovoljstava, znači nestalim i varljivim i čulnim, i onim pravim, duševnim, koji su, ako ne remete duševni mir, jedan od usnova za sreću. Ti uslovi za sreću nisu od uvijek bili isti. Pripadnici takozvane kliničke škole, koji su u okviru antičke filozofije razvili se kao jedna od sokratskih škola, tvrde da je osnovni uslov za sreću vrlina. Vrlina je dalje zasnovana na razumu i tijesno povezana sa voljom i snagom karaktera i svom nosiocu pored sreće donosi i mudrost. Grčki filozof Epikur vjeruje da je sreća zajedno sa spokojstvom i životni ideal. Da bismo postigli sreću, treba da se klonimo bola, da težimo zadovoljstvu i to ne u onim užicima koji su tjelesni ili materialni, pa i samim tim trenutni, kratkotrajni ili prolazni bez zadovoljstvima koji su trajna, neprolazna i zasnovana na razumu. Pitanje prirode sreće zanimalo je i Aristotela, koji je u ovom problemu posvetio se u potpunosti i pogotovo u dijelu Nikomahova etika. Čuveni filozof zaključuje da je sreća najveće vrhunsko dobro u ljudskom životu te da su svi ciljevi kako ima čovjek u životu teži zapravo su podređeni sreći i usmjereni upravo ka njenom postizanju, ka streme ka uspjehu i slavi, ka materijalnom bogatstvu ili uživanjima ili bilo koje vrste ljudi date ciljeve u stvari da vide kao preduslove za ostvarivanje srećnog života vjerujući da sreća zavisi od nas samih mogućnost za postizanje sreće, Aristotel vidi u takozvanoj autarkeliji odnosno individualnoj nezavisnosti u zadovoljstvu samim sobom. Autarkeja je prisutna još od antičkog doba kroz srednji vijek i do danas, ako napravimo jedan poveći vremenski skok iz starog i zavilimo u novi vijek, Jasno je da razmišljanje o sreći kao nekom od ključnih faktora ljudskog bivstvovanja koji djeluje i dalje, uh, ono ne jenjava. U različitim filozofskim pravcima pojam sreće vrlo često se povezuje sa moralnim djelovanjem čovjeka. Tako, na primjer, posmatrajući sreću kao jedan od principa etike, engleski filozof, empirista John Stuart Mill, između ostalog naglašava da svako treba da bude slobodan, da traži svoju sreću, ne stajući pritom na put drugima u njihovim ličnim pretragama. Utilitarista Jeremy Bentham smatra da je također iz perspektive etike veoma važno raditi na svojoj i tuđoj sreći, pa za njega cilj moralnog djelovanja se može sazrežeti u ovu rečenicu unaprijeđuju uopšte dobro ili radi u cilju što veće sreće, što većeg boja, broja ljudi. Za holandskog filozofa Baruha Spinozu, put do sreće i unutrašnjeg mira prolazi upravo od duboke moralnosti koja čovjeka povezuje sa transcendentnim izvorom prirode, što dovodi do spoznaje istine i najvišeg dobra. O sreći Među ostalima razmišlja je klasičnog njemačkog idealizma Immanuel Kant, koji smatra sreća je ideal razuma, nije ideal razuma, već imaginacije. On je bio veoma veliki skeptik da sreća ne postoji. Te ističe da svako od nas treba da uloži trud kako bi usrećio sebe umjesto da sreću posmatra kao Božju volju. Sada što kaže nauka kao kako je psihologija, tako i medicina, nisu nimalo romantični objašnjavanju ljubavi leptirića u stomaku, tako da osjećanje sreće, makar donekle, može se obrazložiti iz naučnog stanovništva, A, to je takozvani hormon sreće, A, on se koristi kao slikovit naziv za više hormona, endrofin, serati, dopamin i oksicin i tako dalje. Sreća, možemo se na tome zadržavati, znači Endorfini su vrsta e, envizma koji nastaju u hipotalmusu, pri čemu imaju sličnost opijima i te njihovo oslobađanje pomaže u ubijanju bola, smirivanju i e, može postati neku euforiju, zatim serotin, dopamin dalje. Znači to su neki stimulansi koji čovjeka oslobađaju neke energije i prave mu osjećaj neke lažne sreće. Veoma je bitno da naglasimo da sreća postoji u malim stvarima. Ako iz filozofije i nauke zavirimo u svakodnevni život, vjerovatno ćemo već u prvom koraku susreti se sa poznatom mudrošću sreće u malim stvarima. I zaista, nerijetko, nam upravo male stvari mogu razvedriti dan. Bilo da je, riječ, da je riječ o kafi s prijateljem, odlasku na utakmicu sa drugovima, u izlotu u prirodi, opuštenju s dobar film, omiljenju poslasticu ili bilo koje aktivnosti u kojoj mi uživamo. Iako dostizanje ovih malih sreća djeluje lako izvodljivo i svima dostupno, čovjek uglavnom ganja neku vrstu velike sreće, sreću koja može biti prisutna u njemu kada nema direktnih uzročnika ovog stanja i čak ka, kada životne okolnosti su takve da ne idu na ruku postizanja potpunog spokoja i zadovoljstva. Čini se također da nam to ganjanje baš ne ide od ruke i da savremeno doba, u doba sreća postaje neka vrsta rijetkosti. Šta više, kako su nam, kako je i prirodnije, da čujemo i lakše da povjerujemo u činjenicu da je neko razočaran ili tužan ili nezadovoljan, nego svojim, da je svojim životom ispunjen ili srećan. Ljudi shvaćaju, shvataju i prihvataju činjenicu da nisu srećni. Niko neće da prihvati činjenicu da je sretan. I da je to nepromjenljivo. I navikavajući se pritom da je to jedino moguće stanje. Da li se sreća može naručiti? Sve ovo navodi nas na pitanje da li je to nezavisno od naše volje ili od dara koji imamo ili koji nemamo. I o vrsnoj vještini koja se može usavršavati i naučiti. Savremeni motivacioni govornici ili life coachi, neki su antički, neki novovjekovni mislioci, uče nas o navedenoj ideji da sreću treba čekati, ne, ne treba čekati da napadne s neba a, i da trebamo predano raditi na tome. E sada, o tome možemo razmišljati non stop. Ovaj, a, kako hrišćanstvo gleda na sreću? A, često kada posjećujemo razne crkve, tradicionalne manastire, a, primijetit ćemo da je sve Uštogljeno, namrgođeno, a, poslije liturgije niko se ne smije, svi traže blagoslovo duhovnog oca. A, priča se o apokaliptičnim temama, da će doći kraj svijeta, da će doći ruski car, da će osloboditi svijet, da je sve propalo, da Bill Gates hoće da uništi svijet vakcinama, a, da trebamo da budemo tmurni, da nam uvode čipove i na čelu i u, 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 na rukama da nećemo moći ni kupiti ni prodati, da je to kraj svijeta. A ja se sjećam jednog sveštenika, sada već upokojenog, Oresta Hudime. On je bio sveštenik Ukrajinske mitropolije, Carigradske patrijaršije u BC, u Viktoriji BC. Kada je oslužio božanstvenu liturgiju, on je pozvao učiteljice nedeljne škole i kaže, Let's go to McDonald's together with kids. Uzeo učiteljice, učitelje nedeljne škole i djecu otišli su u McDonald's. Oni su tamo igrali i pjevali, djeca su bila mala, imao onaj mali playground i sveštenik je bio s njima. To je sreća. On je, posle božans, božanstvene liturgije, kada ih je pričestio, on je tu djecu učinio srećnim. Znači, uljepšao im je dan. To su male, sitne stvari. Zatim je otišao u starački dom. Drugog dana. Kupio je bakicama balone. Jedna bakica mu kaže, come on father, we are not kids, mi nismo djeca. Kaže, yes, but I love you. Ja te volim. You are kid of Christ. Ti si djete Božje. I on je te bakice nasmijao. Znači, to su neke sitnice. Šta je sreća? Sreća je osmijeh. Šta je sreća? Sreća je ljubav. Znači, kada se pričestimo u crkvi, ako smo namrgođeni poslije toga, onda smo promašili metu. Promašili smo cilj. Hristos je spasenje. Znači, nema smrti. Pjevajmo, radujemo, radujemo se, veselimo se. Kao što je rekao sveti Jovan Zlatust. Znači, našoj sreći ne treba biti kraj. Znači, moramo se smijati, radovati, veseliti se i tu sreću prenositi kod svih ljudi koje ćemo posjećivati. Znači, ne smijemo nikako provocirati ljude da budu tužni a isprovocirat ćemo ih. Ako mi budemo tužni, ako mi našim ponašanjem, našim, našom gestikulacijom, našim riječima, našim govorom unesemo makar i mali nemir kod njih, onda smo postigli suprotan efekat. Znači, sreća je radost. Sve ovo što smo sada čuli, to, je, to su naučne i filozofska mišljenja, a hrišćanski pogled na to je ljubav, uvijek budite veseli. Znači, nemate razloga da budete tužni. To je sreća. Znači šta je sreća? Sreća je radost. Sreća nije uspjeh, sreća je radost. Sreća je odluka da budeš sreća, da budeš vesel, da se smiješ. Bog te blagoslovio. Amin.